Meteorološka amaterska udruga Krometeo postavila je novu automatsku meteorološku postaju u splitskoj gradskoj četvrti Visoka. Stambena zgrada Belvedere jedna je od najviših naseljenih točaka u gradu gdje su udari bure najjači, pa će nova meteorološka postaja biti iznimno važna za proučavanje vjetra i drugih klimatskih elemenata u Splitu. Udruga namjerava automatske postaje postaviti i u drugim dalmatinskim gradovima. Zapravo je cilj da grad Split dobije mjerenje po kvartovima. Do sada službena mjerenja koja su zaista kvalitetna pokrivale se ipak samo jedno manje područje koje smatramo da za to područje je reprezentativno, međutim za cijeli grad Split ipak mislimo da su nešto drugačije vrijednosti klimatoloških elemenata. Upravo zbog toga nam je cilj da pokrijemo doslovno svaki kvart sa svojom postajom i u tome cilju zapravo ova postaja je samo jedan važan korak.